Pa ovako, pozdrav svima ekipa, evo nas u novom videu na mom kanalu, otvaramo 250, to jest 270, 300 kutija kod Stihonija na account. Pa da vidimo, prvo krećemo sa Supply Crate-ovima, kaže da otvorim 20 i da ću imati jednu garantiranu, pa da otvorimo to, pa da vidimo da li će biti garantirana nagrada. Ili možda dobijemo mitigo dijelo. Iako se iskreno ne nadam mitigo dijelu, ali... Opa! Ovo je neki novi outfit. Ovo je nešto juče izašla, mislim. Oni su juče promijenili Supply Crate. I dobar outfit. Taj outfit je prije bio da se kupi za UC-a, mislim. A dobro, ništa, idemo otvoriti klasične kutije sada, pa onda i premiume poslije toga. Klasične kutije, da vidimo šta ćemo dobiti u klasičnim kutijama, ako dobijemo išta, to je već pitanje. 10 idućih. I 10 idućih, pa da vidimo šta tu ima. I dalje ništa. A dobro. And another thing, kako bi rekao Panda. Da, laže, šalim se. Da li će iste izaći? Pa mislim da kod Stihonija otvaranje nikad nije bilo dobro. Pogotovo kod njegovog prijatelja Enoxa. Isto otvaranje nikad nije bilo toliko dobro. Za sada ništa ne izlazi, znači sada smo jednostavno osuđeni na propast jer ova igrica nam ne da ništa. Baš ništa nam ne da. Pa daj me nemoj. Ali ovo moguće što upravo gledam. And another ten. I drugih 10, ne znam što će sad dobiti. Ništa, baš ništa ljudi. Ali najjače što on ima lemku na levelu 7 ili to su 3 materijala. A ovo nije u redu, ovo totalno nije u redu ljudi moji, znači ne vjerujem. Dobijem ledenu emku kod osobe koja već ledenu emku ima. Pa dobro, ako ništa imao sam sreće. Ako ništa imao sam sreće, ne mogu vjerovati da sam dobio ledenu opet, pa... Stihonić će biti presretan jer je dobio 3 materijala. A još ja koji imam sreće. Barem u jednom videu od ovih svih koje sam izbacio proteklih nekoliko dana. Što je realno top. A zamislite da dobijem još jednu ledenu. To je realno nemoguće, ali... Ništa nije nemoguće. Ali mislim da nemam još puno kutija, mislim da još je do 20. Pa dobro, ništa, ako ništa dobije 3 materijala koja ću sigurno iskoristiti za neki upgrade, tako da... Da vidimo dalje. I pada ih zadnjih 10, ja mislim da ovo još imam 4 kutije da otvorim, pa ćemo vidjeti, ali mislim da nisam ništa više dobio. Realno ni ne trebamo više ništa, dobio je čovjek ledenu emku, ovdje ima jednu kutiju. Realno dobili smo sve šta je njemu trebalo, ima 5 materijala, znači može da upgradeuje ne znam šta, ali pa može bilo šta da upgradeuje. Biće on zadovoljan sa tim, a sada ajmo dobiti 2 kalaša. Tu bi bilo još jaka stvar, dobimo 2 kalaša, tako da čovjek može komotno da... komotno da plačem, to jest neće plakat vjerovatno, ali bit će zadovoljan sa otvaranjem kutije. Prvi kalaš mi je izašao kod Alena na akauntu u top 25 kutija, kod Stihonija još nije izašao. Ali ne. Dalje. And another time. Ne mogu imitirati pandu. Nikako. Definitivno nikako ne mogu imitirati pandu. Ali nema veze. I another thing. Kalaš možda, ne. I idućih 10. Ne vjerujem da će to biti, ali nema veze. 81, još 40 kutija nam je ostalo. To je realno dovoljno. Hmm, 30. Iđu! Sam više garantirana, izlazi kalaš, ali ništa još. 21 kutija. Joj, kako sam se nadao da će izaći sad. Zamislite da otvarate 120 kutiju i da dobijete dva kalaša. Jedan garantirani i jedan negarantirani. Što je realno nemoguće. Ovo je garantirani, a tako? Da. Onda... A nema veze, svako otvaranje nije loše, on je dobio sve što je trebao. A nismo otvorili garantirano. 4x scope, sviđa mi se. I redot. Znači dobio je polo, dobio je ovo, dobio, jedino nije dobio extended quick drop. Što je realno ekstra. Mnogo dobro otvaranje, ja sam siguran da će se njemu svidjeti, dobio je i jedan mythic gem, znači sada ima 3. Uskoro može neku pušku na upgrade uzeti. Kalaš smo dobili, to mu je prvi kalaš na upgrade, ali ima i 5 materijala, tako da može odmah dignuti 2 razine puške. Ljudi, hvala vam puno na gledanju, nismo puno stvari dobili, prestani da se dereš majmune jedan. Hvala vam puno na gledanju. Samim time ću najaviti da ovim videom, to je s krajem, kutije više nisu za UC, tako da ako hoćete u buduće da vam otvaram kutije, nisu više za UC. Ali ovo je još bilo za UC jer tako je stajalo, tako je pisalo, tako da ću ih ispoštovati. Hvala vam puno ako ste gledali ovaj video do kraja. I vidimo se u idućem.